Newton nije dobro, nažalost. Jel? On je, mislim, što se ja uspoređiva s njim, mislim, on je čovjek koji je daleko, jeli, iznad, po meni, možda uz Teslu najveći ikada. Ali on je, kako bih rekao, on je imao jednu grešku u sistemu razmišljanja zato što se on poveo za Giordanom Brunom i onima koji su rekli da se sunce nalazi u središtu našega sistema. Antički čovjek nije tako razmišljao. On je inzistirao na onome što je rekao Giordanu Brunu Papa Urban VIII. On je rekao da mu se njegovi argumenti izgledaju logični jer oni njemu tako izgledaju, ali da je sve skupa to apsurdno. A naš, ovaj bio dobar matematičar, odličan Urban VIII i profesor crkvenog prava, nije on baš bio blesav čovjek. On je prvo se poveo za tom, znaš, ono teorijom, a onda je rekao ček, pretjerali ste, razumiješ? Ono, to se vama tako čini, ali zapravo je obrnuto. Gledaj, o čemu se radi? Dakle, teorija beskonačnosti. Znači, prvo pitanje je gdje je centar beskonačnosti? Reklo bi se nigdje, je li tako? Zato što je to beskonačno. Mm-hmm. Ali, ako malo dublje promisliš, znači tu gdje sam ja, od mene gore do beskonačnosti je beskonačno, je li tako? Na ovu stranu je beskonačno, na onu stranu je beskonačno, dolje, vamo, tamo, svuda je beskonačno. Znači, ja sam u centru beskonačnosti, je li mm-hmm. tako? Da, sluči logično, da. Bome si i ti. Mm-hmm. Jer, ako mi zamijenimo mjesta, ja ću opet biti u centru beskonačnosti, razumiješ? I gdje god da dođem, sam u centru beskonačnosti. Jer je od bilo gdje da ja jesam, u bilo kom smjeru, je beskonačno. Znači, nigdje i svugdje, razumiješ? Odnosno, tamo gdje je promatrač. A budući da je Zemlja središte tog nekog gravitacijskog sustava, jeli, u kojem mi, na kojem mi obitavamo, jeli, odnosno koji mjerimo planete, gdje je središte naše beskonačnosti, tamo gdje je Zemlja. Znači, odatle geocentrični sustav. Nisu oni inzistirali na njemu zato što oni nisu znali da postoji galaktički centar, da postoji spiralna vrtnja, znaš, jednog oko drugog. Ne, ne, oni su sve to znali i za neke proračune su to uzimali u obzir. Što sam ja također mogao vidjeti proučavajući palaču. Ali osnovni referentni sustav je točka na kojoj smo mi, znači Zemlja. To je naš brod. Mi na njemu idemo kroz svemir i bilo gdje da se Zemlja nalazi u odnosu na Sunce, oko kojeg se prividno vrti, mada je to spiralna vrtnja, mm-hmm. ovoga, u odnosu na galaktički centar, gdje god da je Zemlja, ona je u centru beskonačnosti. Mm-hmm. Isto tako što bi bilo, znači, Jupiter ima svoj sustav. Razumiješ? Ono, znači, to je taj nekakav relativizam, da tako kažem, antički, koji je vrlo egzaktan, jel? I, znači, i sada kad ti to promisliš, u tome nema ništa binarno. Razumiješ? Ovdje ili ondje. To samo ovisi tamo gdje ti jesi, ali za tebe je egzaktno, jer je to to. Razumiješ? I to zapravo, to je osnovni, kako bih rekao, teorem palače. Iz toga se sve dalje izvodi. Mm-hmm. I sada, naravno, budući da se sve vrti na nebu, kako ćeš ti uopće znati? Jel, di si, šta si? Iz toga ima jedan izlaz, a to je sjevernjača. Ja? Zato što je to jedina stabilna točka na nebu. I palača je na neki način napravljena, jeli, kao slika tih nekakvih, da kažem, geometrijskih odnosa koje gleda promatrač kada gleda u sjevernjaču. Mm. I onda ide euklidska geometrija, određeni trikovi, da kažem matematički, koji su egzaktni, zato što kod Euklida nema, kao što ima kod Lobačevskog nekakvog, naš, ono, to tako izgleda, pa ćemo mi tako postaviti. Ne, ovo je sve egzaktno. Značaš, znači,
ona je potpuno egzaktna i to je osnova antičkog razmišljanja. Znaš šta, nema tamo relativno. Relativno postoji samo u međuodnosu. Znaš, ali za stanje to kakvo je, ono je egzaktno. Dok mi živimo u jednoj civilizaciji u kojoj je sve, da kažemo, klizma. Relativno, je li? Pa onda teorija relativnosti je danas nakon 100 godina i dalje samo teorija. Da. A po njoj ništa nije napravljeno, ali ona se uzima za referentnu i tako dalje i tako dalje. Tako da je ona zapravo poziv na promjenu. Poziv na promjenu u razmišljanju. Mm-hmm. U svakom smislu. Znaš, i povijesnom, i religijskom, pa tamo sam i te kosmološkom, to pitat, i matematičkom, i tako dalje. Da. Ali ponavljam, za njih nije bilo razlike između znanosti i religije. Da. Zato što je religija sama po sebi bila pogled u ono strano, u nevidljivo. Jer taj matematički zakon je nevidljiv. Ti vidiš jabuku koja pada, ali ne vidiš matematički zakon. On je potpuno apstraktan. Da. Jel? Ali on stoji kao takav. Jel? Potpuno zadan. Jel? On je zakon. Jel? I taj uvid, ključ uvida u ono strano, dakle, za njih je, kako bi rekao, teologija bila egzaktna znanost. Mm-hmm. To za nas zvuči suludo. Razumiješ? Ali mm-hmm. Znači, tu nije bilo ovo, ova popovska današnja religija. Da. Razumiš to? Da, nešto vjerujemo. Tako je, ovo ono, pa ja tebi sad pričam, bajam, pa ovako, pa onako, pa bit će, pa neće, da, pa mora ovako, te, mora onako. Te, šta ćeš, takav je život ovo. Ne. Kod njih je to bilo... Znanost. Tako je, i to vjera je značilo provjeravanje. Zanimljivo. To je bilo provjereno. Mhm. A danas vjera znači ono što je izmišljeno. Mm-hmm.